ovo se sad polako preslikava, jer znate, često evo, imamo saveze drugih područja koji više u prvoj ili drugoj županijskoj ligi ne trebate imati ni mlađe uzrasne kategorije, nego se samo natječu seniori. To zaista nije niti prioritet jedinice lokalne samouprave, nije ni prioritet županijskog, ni Hrvatskog nogometnog saveza. Nama i elitno i u prvoj i drugoj morate imati minimum tri uzrasne kategorije. I zato je bitno da se ulaže u djecu. Najlakše je odustati, reći nema djece pa gotovo. Međutim, sve ono što smo i prije rekli, ako nismo uložili u infrastrukturu, ako dijete nema travnjak, ako dijete nema toplu vodu da se posle istušira, a zima je, ako nema grijanja, ako nema opremu, onda ne možemo očekivati da će to dijete danas uz ove sve izazove koje nose i kompjutori i sve ostalo, da će reći ja idem na nogomet. Međutim, kada dijete dođe, kada vidi, kada trener je stručan, edukativan, i evo, nas svi pitaju kako ste u tome uspjeli, jer mi smo jedan veliki pogon, blizu 3000 djece, samo mlađih od 16 godina igra na području registrirana, na području Varaždinske županije, i sad polako ljudi nas preslikavaju i nama je to drago, znači da smo uspješni u nečemu.